Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown 4 nakon duže pauze. Danas Hrvatska svjedoči povijesnom trenutku, odnosno preuzimanju prvog višenamjenskog borbenog aviona Rafale, o kojem ćemo govoriti u nastavku videa. Detaljno ćemo pojasniti sve karakteristike kako bi otklonili sve nedoumice koje su se pojavljivale u javnom prostoru. Stoga vas sve skupa pozivam da ostanete do kraja kako bi u vašim komentarima ispod videa rekli svoje mišljenje. 2. listopada 2023. godine na svečanoj ceremoniji u bazi francuskog ratnog zrakoplovstva Mont-de-Marsan izvršena je primopredaja i prijenos vlasništva prvog višenamjenskog borbenog aviona Rafale. Prvi je to 12 aviona Rafale 4,5 plus generacije francuskog proizvođača Dassault Aviation, koje je Republika Hrvatska nabavila od Republike Francuske za potrebe hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Nakon službene ceremonije prijema aviona Rafale, hrvatski piloti preletjeli su u centar za obuku Bordeaux. Ondje će se provoditi daljna obuka djelatnika zrakoplovno-tehničke službe i pilota hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Avion je opremljen sustavom za prikupljanje i analizu podataka koji prikuplja i obrađuje sve parametre eksploatacije aviona, kao što su indeks umora materijala, inercijske parametre, informacije o greškama, podatke o motoru te kvarovima aviona i motora. Sustav pruža mogućnost detaljne analize podataka i omogućava analiziranje zabilježenih događaja, kvarova, statistika i trendova. Avion ima mogućnost jednostavnog unosa i naknadnog ažuriranja softvera aviona i njegovih sustava. Avion je opremljen digitalnim sustavom kontrole upravljanja, 3 neovisna kanala redundancije, pomoćnim udvojenim analognim sustavom, kao i sustavima koji omogućavaju automatsko održavanje zadanih parametara kao što su visina, kurs, brzina, postavke snage motora. U svrhu povećanja sigurnosti letenja te zaštite pilota i aviona ugrađeni su sustav za ograničavanje napadnog kuta i opterećenja kao i sustav za vađenje iz nepravilnih položaja tijekom leta. Za kočenje i zaustavljanje aviona na zemlji koristi 2 potpuno neovisna kanala koja mogu funkcionirati paralelno ili zasebno u slučaju otkaza jednog od njih, a za izvanredne situacije ima pomoćni neovisni sustav za kočenje kao i ugrađenu kuku za zaustavljanje koja zahtijeva dodatnu zemaljsku infrastrukturu. Avion je opremljen navigacijskom opremom koja se sastoji od 2 zasebna kompleta za inercijalnu navigaciju s integriranim sustavom satelitske navigacije, radarskog visinomjera te sustava za taktičku navigaciju i sustava za instrumentalno slijetanje. Ugrađena glasovna komunikacijska oprema sastoji se od VHF, UHF radio stanica, od kojih jedna ima zaštitu glasovnog radio prijenosa i kriptirani glas sukladno NATO standard. Štićena podatkovna komunikacija omogućena je sustavom Link 16. Ugrađeni sustav transpondera odnosno identifikacije ima više vrsta sposobnosti. Vjerojatnost preživljavanja dodatno je unapređena sustavom za praćenje parametara leta, kao i sustavima za upozorenje približavanja površini i automatskom izbjegavanju sudara s površinom koji koriste radarsko praćenje terena. Izbacivo sjedalo ima 0-0 karakteristike i uporabljivo je u čitavom rasponu performansi aviona. Opremljeno je kisikom za slučaj nužde i paketom opreme za preživljavanje. Kao pomoćni izvor energije za autonomno pokretanje na zemlji ugrađen je dodatni mlazni motor manjih dimenzija. Sustav opskrbe kisikom je potpuno neovisan i sam izdvaja kisik iz okolnog zraka. U svrhu smanjenja radnog opterećenja i poboljšanja situacijske svjesnosti pilota podaci prikupljeni sa svih senzora statusa aviona te sustava i naoružanja automatski se obrađuju i objedinjuju u cilju prikaza stvarne taktičke situacije na 4 prikaznika, 2 centralna i 2 bočna prikaznika, koji mogu imati različite funkcije prikaza zavisno o izabranom modu. Sustav KOTAS omogućuje pilotu obavljanje različitih radnji bez pomicanja ruku s upravljačke palice i ručice snage. Isto tako ostali dijelovi sučelja pilot-avion pomažu pilotu u donošenju odluke u realnom vremenu te tako povećavaju učinkovitost provedbe zadaća. Svi prikaznici i oprema u kabini su kompatibilni s opremom za letenje noću. Pogonsku skupinu čine 2 mlazna motora M88 povrh 4E s dodatnim izgaranjem. Maksimalno potiska 75 kN po motoru kojima osiguravaju najveću brzinu od 2200 km/h, odnosno 1,8 maha na velikim visinama. Zahvaljujući motorima i odličnim aerodinamičkim karakteristikama, avion Rafale ima sposobnost superkrstarenja koja mu omogućava dugotrajan let nadzvučnom brzinom, bez uporabe režima dodatnog izgaranja što značajno povećava dolet i istrajnost leta te
skraćuje vrijeme leta do cilja. Unatoč nešto većoj potrošnji goriva u svim konfiguracijama i profilima leta u odnosu na jednomotorne avione, dva motora osiguravaju dodatnu rezervu snage i osiguravaju veću vjerojatnost preživljavanja od slučaju kvara ili oštećenja jednog motora. Motori su modularnog dizajna i načina održavanja, te je njihova zamjena moguća u vrlo kratkom roku za razliku od ostalih aviona u kategoriji čije izmjene motora mogu potrajati od 1 ili 2 dana. FAL može nositi vanjski koristan teret na 14 podvjesnih točaka, to ga svrstava među avione s najvećim brojem vanjskih podvjesnih točaka. Ukupna nosivost korisnog vanjskog tereta je 9.500 kg. Može nositi 5 podvjesnih spremnika goriva i jedan je od rijetkih aviona koji ima sposobnost korištenja specijaliziranih spremnika goriva za nadopunjavanje drugih aviona gorivom u zraku. U zadanoj konfiguraciji s 3 podvjesna spremnika ima najveći broj raspoloživih podvjesnih točaka za naoružanje ili senzorske sustave. U kombinaciji s Delta Kanat konfiguracijom ističe se aerodinamičnim karakteristikama koje mu uz velik broj podvjesnih točaka i veliku nosivost osiguravaju izrazitu učinkovitost izvršenja zadaća s velikim taktičkim radijusom u svim konfiguracijama i profilima. Tijekom jedne misije leta, avion Rafale u mogućnosti je provesti više vrsta zadaća za što su inače potrebni različiti tipovi aviona. Operativni sustav aviona Rafale u standardu F3R ima integriran širok spektar suvremenog naoružanja koje je dokazano u stvarnim borbenim misijama. Integrirano naoružanje obuhvaća ugrađeni top od 30 mm. Za napada na ciljeve u zraku integrirane su rakete zrak-zrak. Za napade na ciljeve na zemlji integrirane su klasične nevođene bombe, precizno vođene bombe Hammer, nevođene rakete, vođene protuoklopne rakete te krstareći projektili. Svi načini vođenja i praćenja leta podržanih projektila dio su operativnog sustava i zaštićeni su od elektromagnetskog ometanja. Sintetički sustav simuliranja i ocjenjivanja djelovanja naoružanjem također je podržan operativnim programom. Operativni program u standardu F3R je modularnog dizajna i omogućuje buduću daljnju nadogradnju i integraciju novih oružnih i senzorskih sustava aviona. Avion je opremljen naprednim elektronskim RBE-2 radarom koji simultano radi u režimima zrak-zrak i zrak-površina te konstantno prati meteorološke uvjete. Napredne mogućnosti radara omogućuju mu otkrivanje i istovremeno praćenje velikog broja ciljeva od kojih određuje prioritetne i visoko prioritetne ciljeve s detaljnim podacima za upravljanje paljbom kod uporabe naoružanja. Režim rada zrak-površina kroz različite modove rada omogućava pretraživanje, otkrivanje, praćenje i djelovanje po pokretnim i stacionarnim ciljevima na kopnu i moru. Mogućnosti radara omogućuju mu mapiranje površina velikoj udaljenosti i u visokoj rezoluciji u svim meteorološkim uvjetima. Snimka mapiranog terena pohranjuje se na digitalni medij u avionu i može se koristiti nakon leta. Ima sposobnost otkrivanja i praćenja sporih ciljeva na površini te poseban mod za otkrivanje i praćenje ciljeva na vodenim površinama. U cilju samozaštite u avion je ugrađen interni sustav za elektroničko ratovanje spektra. Sustav se sastoji od podsustava za detekciju i samozaštitu integriranih u operativni sustav aviona koji provodi identifikaciju prijetnji, aktivira odgovarajuću zaštitu i bilježi podatak o otkrivenim prijetnjama. U cilju povećanja mogućnosti preživljavanja i samozaštite, avion Rafale ima minimalni radarski odraz od vrijednosti od 1 m². Pasivno smanjenje radarskog odraza postignuto je optimizacijom geometrije trupa, napadne ivice krila i usisnika motora te korištenjem kompozitnih materijala, a potpuni učinak postiže se u kombinaciji s aktivnim sustavom za elektroničko ratovanje spektra. Dio sustava za elektroničko ratovanje i baza podataka u kojoj se nalaze podaci o elektromagnetskim prijetnjama, kao i algoritmi za ometanje. Sustav spektra u sprezi s naprednim radarom omogućuje samostalnu provedbu borbenih misija u dubini protivničke teritorije, bez nužne potpore ostalih zrakoplova tijekom borbenog djelovanja. Ovaj sustav ima sposobnost aktivnog ometanja radara protivnika i uporabom elektroničkih kontramjera smanjuje vlastiti odraz i mogućnost otkrivanja te time značajno povećava mogućnost preživljavanja i vjerojatnost uništenja protivničkih ciljeva.
Primopredajom prvog aviona implementacija projekta Rafale ulazi u svoju finalnu fazu, a isti će u Hrvatskoj biti zajedno sa prvih 5 početkom iduće godine. Ovaj događaj je potvrda kako se cijeli projekt odvija planiranom dinamikom, jer izgradnja cjelokupnog paketa sposobnosti za prihvat aviona ide po planu. Naime, izgradnja potrebne infrastrukture se razvija sukladno planovima i biti će gotova početkom drugog kvartala iduće godine. Naglasak je na instaliranju i postavljanju ostale imovine, poglavito simulatora za pilote. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedlog za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.